Puni podrumi vode, poplavljene ulice, klizišta. Na jugu Njemačke spasioci neprestano dežuraju. 2000 kubnih metara lave u sekundi, od ovoga je nemoguće pobjeći. Stalne klimatske katastrofe u Kini. Od ljeta do zime, doslovno u sat vremena. Nevjerojatne temperature promjene u SAD-u. Kobni udar groma u Češkoj. Dječja zabava završila je tragediju. Sve detalje pogledajte u tjednom pregledu klimatskih događanja na planetu. Island. Dana 29. svibnja na poluotoku Reykjanes na Islandu ponovno je počela vulkanska erupcija. Peta u vulkanskom sustavu Svercengi od prosinca 2023. Nakon što je Norveška meteorološka agencija predvidjela oslobađanje magme, počela je evakuacija u bližnjem gradu Grindavik. To se dogodilo otprilike 2 sata prije početka erupcije. Iz pukotine, duge oko 3,4 km, nedaleko od kratera Sunduk, počeli su izbijati potoci lave. Prema grubim procjenama znanstvenika, snaga erupcije u trenucima vrhunca iznosila je do 2000 kubičnih metara lave u sekundi. Glasnogovornik Islandskog meteorološkog ureda komentirao je: "Bila je to ogromna brzina. Bila je to mnogo veća brzina nego što smo vidjeli prije. Bilo bi nemoguće pobjeći od toga." Njemačka. Od 31. svibnja nekoliko dana obilne kiše dovelo je do smrtonosnih iznenadnih poplava u južnoj Njemačkoj. Od posljedica katastrofe poginulo je najmanje 5 ljudi. U mnogim područjima pukle su brane i voda je nahrupila u naseljena područja. Čitavi su gradovi bili potopljeni pod vodom do dubine od nekoliko metara. Stambena područja počela su nalikovati gradovima duhova. Poplavljene i blokirane su bile prometne autoceste i dijelovi željeznica. 2. lipnja u Baden-Württembergu je putnički vlak iskočio iz tračnica zbog odrona. Odron je zatrpao i dio magistrale, zatrpavši automobil u prolazu. Vozač se čudom spasio. U općini Sigmarcel, Bavarskoj, u jednom je danu palo gotovo 135 litara kiše po kvadratnom metru. Ljude su morali spašavati čamcima, a neke čak i helikopteru. Iz pogođenih područja evakuirano je više od 6000 ljudi. Za otklanjanje posljedica elementarne nepogode mobilizirano je više od 60.000 spasitelja. Poplave ovakvih razmjera u Njemačkoj bi se prema statistici trebale događati ne češće nego jednom stoljeću. No posljednjih godina takvi su se događaji već događali u razmacima od nekoliko godina. Rusija. Od 29. svibnja europski dio Rusije tijekom tjedan dana pogodio je niz snažnih oluja. Ogromno područje od Arhangelska na sjeveru do Republike Dagestan na jugu zemlje pretrpjelo je veliku tuču, olujne vjetrove i nenormalne padaline. Velika tuča, koja je na nekim mjestima dostizala veličinu kokošijeg jajeta, pogodila je Krasnodarski i Stavropoljski kraj. Ponegdje je tuča bila je toliko jaka da je tlo bilo pokriveno slojem leda. Kolosalna šteta pričinjena je na poljoprivrednim površinama. 31. svibnja u gradu Čerkesku jedan je čovjek poginuo, a 30 ih je ozlijeđeno zbog divljanja prirode. Torenske dizalice nisu mogle izdržati nalete vjetra. Oštećene su stotine automobila i više od 600 zgrada. Prema lokalnim stanovnicima, to je bio najjači uragan u Čarajevo-Čerkeziji u posljednjih 20 godina. Posle apokalipsisa. 2. lipnja, nakon ogromne kiše, potopljene su ulice i avenije grada Kalinjingrada. Poplavljeni su podrumi i donji katovi zgrada. U trgovačkim centrima voda je tekla sa stropova, automobili su potopljeni do krova. Tam tipi čut dalje, na lotki. Kina. U Kini se već gotovo svakodnevno događaju klimatske katastrofe. Popodne 30. svibnja, vrijeme u Pekingu se iznenada promijenilo u nekoliko sekundi. Stanovnici kineske prijestolice podijelili su na društvenim mrežama da se nebo u trenutku zamračilo, a počela je grmljavina i orkanski vjetar s brzinom većom od 37 metara u sekundi. Velika stabla su iščupana, mnoga od njih su pala na automobile i blokirali ceste, a crijevi ploče padali su s kuća na prolaznike.
Snažni udari vjetra obarali su ljude s nogu, a vjetar je iznenadio industrijske penjače, tjerajući ih da se njišu na velikim visinama. Za divno čudo uspjeli su se spustiti na zemlju. 1. lipnja obalu pokrajine Guangdong, gotovo mjesec dana ranije nego inače, pogodio je tajfun Maliksi. Pokrajina Guangxi proglasila je najvišu razinu uzbune zbog jakih kiša, koje su pogodile okrug Fengshan od 2. lipnja, uzrokujući opsežne poplave. Poplave su pogodile mnoge regije u zemlji. Od 5. lipnja razina vode u 37 rijeka u zemlji premašila je kritične razine, na nekim mjestima za više od 2 metra. Japan. U rano jutro 3. lipnja stanovnici prefekture Ishikawa u Japanu doživjeli su strah od novog snažnog potresa magnitude 5,9. Nekoliko minuta kasnije uslijedio je još jedan udar magnitude 4,8. Seizmički događaji dogodili su se na istom području, koje se još uvijek pokušava oporaviti od kolosalne štete koju je prouzročio sječanjski potres. Zbog činjenice da je hipocentar ležao na dubini od najviše 10 km, potres se osjetio na velikom području. Željeznički promet je opustavljen. U gradu Džojecu pojavile su se pukotine na školskim zgradama. U gradu Vađima srušilo se nekoliko kuća koje su već bile oštećene u potresu početkom godine. Tajvan. 3. lipnja na otoku Tajvanu, u gradu Kilungu, veliki odron oštetio je 9 automobila. Pritom su 2 čovjeka ozlijeđena. Cesta Bijening je blokirana. Vatrogasna služba grada Tajpeja poslala je spasioce i pse, tragače na mjesto događaja. SAD. 29. svibnja u gradu Marathon u Teksasu SAD temperatura je pala za 30 stupnjeva Celzijevih u roku od sat vremena. Izraziti pad temperature bio je popraćen nenormalnom količinom tuče, visina snježnih nanosa bila je 60 cm. Za čišćenje ulica morala se koristiti oprema za čišćenje snijega. Južnoafrička republika. Južnoafričku republiku su od 3. do 4. lipnja pogodili jaki vjetrovi. Najmanje 2 tornada, tuča, snijeg i obilne kiše. Prema preliminarnim podacima, najmanje 22 ljudi ostali su žrtve katastrofe, a više od 55 ljudi je ozlijeđeno. Iz opasnih područja evakuirano je više od 2000 ljudi. U gradu Tongatu, kojim je prošao razorni tornado, pričinjena je velika šteta na infrastrukturi, oštećene su škole, ceste, javne zgrade i medicinske ustanove. Stotine kuća je ozbiljno oštećeno ili uništeno. Obilna kiša u istoj regiji oštetila je transformatore i dalekovode, ostavivši stanovništvo bez struje. U pokrajini Istočni Cape poplave su uništile ceste i kuće. Prema meteorološkoj službi, neka su mjesta u pokrajini zabilježila najkišovitiji lipanjski dan u povijesti bilježenja. Zbog ranih obilnih snježnih padalina, nekoliko je cesta bilo zatvoreno. Stvorili su se ogromni snježni nanosi za ova mjesta visoke 30 cm. I u pokrajini Sjeverni Cape snijeg je pao prvi put nakon 40 godina. Munje. Prema znanstvenicima sa sveučilišta u Kaliforniji, povećanje temperature zraka od 1 stupnja povećava broj udara munja za 12%. S porastom globalne temperature na planeti, povećavat će se i broj atmosferskih električnih pražnjenja u svijetu. Značajno je povećan broj grmljavinskih nevremena koja dovode do tragičnih posljedica. U Rusiji je 30. svibnja muškarac poginuo tijekom plova rijekom. Prema riječima supruge koja je u tom trenutku bila u blizini, na gotovo vedrom nebu pojavio se oblak, a potom je grom udario brod. 31. svibnja grom je ubio čovjeka koji je hodao ulicom. Istoga dana u Azerbejdžanu su od udara groma poginula 3 čovjeka, a još jedan je teško ozlijeđen. Incidenti su se dogodili u nekoliko područja na zapadu zemlje. U Češkoj je 2. lipnja grom udario mjesto u parku gdje se u tom trenutku održavala dječja zabava.
Udar je izlijedio 18 ljudi, od čega je polovica djece. Neke žrtve uspjeli su uživjeti na licu mjesta, najmanje 7 ljudi i dalje je u teškom stanju u bolnici. U samo 10 godina munja je postala dva puta duža i dugotrajnija. Pojavile su se super munje, čija je snaga 1000 puta veća od uobičajene. Prosječan broj munja u arktičkoj regiji povećao se s otprilike 18.000 godišnje na više od 150.000. Slična povećanja vidljiva su diljem planeta. Suha grmljavinska nevremena učestala su i uzrok su velikih šumskih požara. Počele su se pojavljivati i rijetke zimske grmljavinske oluje. Munje su povezane ne samo s atmosferom, već i s onim što se događa u utrobi Zemlje. Naš planet sada ulazi u 12.000 godišnji ciklus klimatskih katastrofa, tijekom kojih je Zemljina jezgra izložena kozmičkom utjecaju i prima ogromnu dodatnu energiju. Ova energija i nabijene čestice iz utrobe planeta dovode do preraspodjele naboja, povećane ionizacije zraka i, kao posljedicu, stvaranje munja. Očito je da se fizika grmljavinskih procesa dramatično mijenja. Iste katastrofalne promjene događaju se u svim prirodnim pojavama na planetu. Sada sve razumne ljude zanima što nas čeka dalje. Da bismo odgovorili na ovo pitanje i shvatili kako spriječiti planetarnu katastrofu, preporučujemo da se upoznate s materijalima foruma Globalna kriza, odgovornost.